Bok, sad ćemo skupa otvoriti YouTube kanal. Prvo otvaramo Google i pišemo YouTube. Otvoriš YouTube i stisneš prijavi se. Imamo dvije opcije. Prva je ako već imaš postojeći Google račun, ulogiraš se s postojećim Google računom, a ako nemaš onda napraviš novi. U tom slučaju stisnemo izradite račun i sad imamo za osobnu upotrebu, za svoje dijete, za posao ili moju tvrtku. Pretpostavit ćemo da nam treba za osobnu upotrebu. Napišemo ime i prezime. Primjera radi ćemo staviti Mirko Mirkec. E-mail adresu nemamo pa ćemo napraviti novu. To će nam biti e-mail adresa. Radi vaše sigurnosti Google želi provjeriti jeste li to doista vi. Google će poslati tekstnu poruku sa šesteroznamenkastim kontrolnim kodom. Zatim upišemo broj telefona. Stisneš dalje. Nakon što dobiješ kod putem SMS poruke, ukucaš taj kod i stisneš verificiraj. Ovo ćemo na brzaka sam proletiti. Nakon toga on se u pravilu automatski prijavi na YouTube račun. Sad dolazimo do problema. U pravilu bi trebali preko kompa moći izraditi kanal. U desnom dolje kutu treba pisati izradite kanal, ali obzirom da nemamo, morat ćemo preko mobitela. Stisnemo ikonu, dodaj račun. Ulogiramo se pomoću e-mail adrese koje smo ranije napravili. Potvrdimo sve što je potrebno. Stisnemo na ikonu računa, stisnemo na vaš kanal. Ovdje možemo promijeniti sliku i naziv. Stisnemo izradi kanal i kanal je gotov. Sad sve što ti preostaje stisnuti objaviti.